samo pohame. Ajde, skini. Aj, malo. Vidite to, jer je na ovom dijelu. Dobro, ja mislim da se ova plaža poistovjećuje sa Šibenikom, sad i sa Šibenčanima. A to čija ideja, to je manje bitno. Ja sam sretan samo zato što sam to uspio napraviti u svom gradu. Jeste zadovoljni sa tim što ste napravili? Što ide dalje? Vidjet ćemo. Sveti Mihovil, eno ga.